otkrivamo koje su najčešće ljetne bolesti. Ljeti imamo najviše problema sa povredama. Tad je sezona motora, bicikla, rolanja. Kako njegovati kosu ljeti? Ne samo nanošenje krema sa zaštitnim faktorima, nego i zaštitna odjeća koja podrazumijeva i pokrivala za glavu. I kako pomoći osobi u slučaju prometne nesreće? S ozlijeđenom osobom treba razgovarati, na taj način ju smirivati i saznati važne informacije. Zdravlje na kvadrat. U subotu prije podne nakon emisije Informer na Novoj TV.